ljudice, evo još jedan kratak video kako da ti zaradiš preko interneta sa uslugama kao freelancer ili nešto pare. Kako možeš zaraditi ti preko interneta pare? Danas ću ti pokazati stranicu Fiverr. Fiverr je jedna stranica gdje se ti možeš registrirati, ponuditi neke usluge firmama, privatnim ljudima i tako dalje. Neke usluge, recimo grafički dizajn ili logo dizajn neki ili prezentacije neke kreirati, ne znam ti šta. Evo, kratko ću vam, kliknit ćemo sada skupa na stranicu Fiverr i onda ću ti ja pokazati kako, šta, gdje i koliko može prilike zaraditi i tako dalje. Vidimo se. Ok, ovdje ćemo sada pogledati kako funkcioniše Fiverr, šta je smisao od Fiverr stranice i kako ti možeš tu zaraditi pare. Evo, da pogledamo tu stranicu kratko. Ovako, Fiverr. Ovo je ime te stranice, F-I-V-I-R-R. To kad utipkaš na Google, dođeš onda ovdje direktno na Fiverr.com i tu odmah vidiš o čemu se radi otprilike. Znači, Fiverr, za koga je to zamišljeno? To je zamišljeno ovako za poduzetnike i firme male, velike, kojima treba freelanceri. I u najboljem slučaju neki jeftini freelanceri koji to mogu srediti za nja neke usluge. Ok. I sada ja kao, recimo, čovjek koji ima firmu i meni sad treba neki servis, ja hoću sada nekog grafičkog dizajnera, recimo. Ja ovdje na Fiverr.com i kažem graphic design. Evo, već mi pokazuje ovdje. Tu kliknem OK. I onda mi već pokazuje ovdje Muhammada, Rajama, Expert, Jerick Pastillo, Clever Adam, Tu ima dosta ljudi, freelancera, koji nude tu uslugu i kažu $5 po sat, $10 po sat, $20. I to je nekad cijena cijela, nekad je po sat, to je zamišljeno. I tu sad mogu bi ja sad, ako meni treba jedna usluga, tu nekoga kliknuti. I ovdje na lijevoj strani imaš više specifikacija. Možeš reći, ok, ja ću samo ove, zato što sada nemam vremena puno, recimo, pokaži mi samo te ljude koji za 24 sata mogu to srediti što meni sada treba. Evo, sad imamo 4970 rezultata. Kad to kliknem, već je se smanjilo, 3383. Znači, većina ti ljudi na toj stranici radi brzo. I mogu većinu nešto završiti za 24 sata. Ja mogu sada reći od koliko do koliko dolara, hoću to ograničiti i tako dalje. Ovdje imaš različite specifikacije. To je sada sa moje strane kao firma. Kako ja mogu tražiti. Sada ti, kako ti imaš ti sada tu jednu mogućnost zaraditi pare? Vrlo jednostavno. Jednostavno, ali ne može se reći da je jednostavno, jer ovo moraš prvo naučiti te stvari. Normalno. Ništa nije u životu jednostavno, da je nešto jednostavno, da bi svak to jednostavno, samo ništa ne radi. To je jednostavno. A i to je ponekad teško. Uglavnom, ti sad imaš mogućnost se specijalizirati. I vidiš ti gore, ima graphics design, logo design, flyers, cartoons, comics, presentation design, dalje. Digital marketing, može se social media marketing, e-commerce marketing, mobile advertising, tu. Writing and translation, možeš neke stvari prevoditi, recimo od njemačkog na hrvatski, ili hrvatskog na engleskog, i tako dalje. Video animacije, možeš slideshow, promo videos, mali video klipove, muziku neku upraviti, programirati, web programming, business, ima ovdje različiti stvari, funny lifestyle, nekom pokaza kako oni mogu voditi jednu vezu, i tako dalje. Sada ti možeš ovdje sve to jednom pogledati i pogledaj, recimo, 5 stvari koje te zanimaju.
Pogledaš pet stvari koje te zanimaju i te stvari zapišeš sebi na jednu cedlju. To sad odmah radi. Ako imaš volje preko Fivera zarađivati pare iz Bosne i Hercegovine, Srbije ili Hrvatske negdje, onda izaberi pet stvari tu gdje imaš najbolji osjećaj, gdje imaš najviše volje to naučiti. I ti pet stvari fokusiraj. Recimo ti sada vidio, ok, logo dizajn, to te baš zanima. I uz logo dizajn bi ti još htio animacije neke za logo srediti, recimo. I onda hoću neke sound effects srediti. I onda bi najbolje onda još hoću web stranice naučiti sa WordPressom da praviš. To, četiri stvari smo sada izabrali i to ćeš ti sad sve savladati. Šta možeš raditi? Čovječe, imaš Google, imaš YouTube i tu možeš onda utipkat logo dizajn. Logo dizajn tipovi. Logo dizajn proces od početka do kraja. How to find logo dizajn ideas. Bam, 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 bam. Tu imaš mogućnosti da jedan vikend naučiš osnovne stvari za logo dizajn. I tako sve onda drugo utipkaš na YouTube-u i naučiš korak po korak, ok? I onda možeš ti te usluge ovdje ponuditi. I klikneš ovdje gore, ako si nešto savladao, što kažeš, ne moraš pet stvari jedan put savladati. Recimo jednu stvar izabereš sada, za početak, tu savladaš koliko toliko, ponudiš jeftine cijene i sada ti hoćeš postati seller, znači jedan kao i to prodaje. Onda možeš ovdje reći become a seller, klikniti. Možeš se registrirati sa Facebookom, Google, email adresom, tako dalje. I onda možeš to nuditi globalnoj audijenciji, znači cijelom svijetu. I Fiverr je već vrlo, vrlo dobro poznat po cijelom svijetu u trenutku. Znači to možeš onda fino svima ponuditi te usluge. I ovako možeš reći koliko možeš zaraditi, ovdje možeš sve naučiti, kako ćeš dobiti pare, koliko para možeš srediti. I ovdje kažu, većina selera ovdje na toj stranici, oni radi full time, to je njihov posao. A i neki imaju 9 to 5 job, znači normalni posao i dodatno ekstra pare ovdje zarađuju sa Fiverr. Znači ti imaš mogućnost, realnu, sada, da ovdje savladaš jedan skill, da taj skill ponudiš cijelom svijetu i da zarađuješ pare od kuće. Da ne moraš ići u Njemačku, Nizozemsku, ne znam ti gdje, nego ostaneš u Bosni i Hercegovini, Srbiji, Macedoniji, Hrvatskoj, gdje si god sada i ostaneš sa svojom obitelji. Mislim, to bi mi svi uradili da imamo mogućnost, jel? Kad već voliš tvoju zemlju i okolinu i obitelj ti je tu, zašto onda pobjeći negdje neki novi jezik ući tako dalje? Ako bi imao tu mogućnost, recimo sa ovim Fiverrom, a znam, dosta ljudi se neće baviti s tim digitalnim stvarima zato što se možda još boje, ali to je samo jedna strah fiktivna u glavi. Čim počneš se malo baviti s time, vidjet ćeš kako možeš savladati taj skill više i više, biti bolji i bolji. I od toga, nadamo se, jednog dana potpuno živjeti i svoju porodicu s time financirati. Ok, eto, nadam se da sam ti tu jedan tip dao za život. Možda ćeš početi s time, sa Fiverrom. Ja to stvarno mogu preporučiti. Dosta ljudi to nude. Evo vidite ovdje, svaki 5 sekundi neko se angažira to na toj stranici. Neko prodaje svoje usluge. I zašto ne ti? Zašto ne ti za sljedeći 5 sekundi? Ok. Mi se čujemo, mi se vidimo. Sve najbolje tebi. Ako imaš ikakve pitanje, komentiraj dole u YouTube komentarima. I onda ja ću tražiti dalje koje mogućnosti ti imaš preko interneta zaraditi pare. I to ćemo onda mi sve ovdje postavljati fino na YouTube kanal korak po korak. Čujemo se. Ćao.